si Maria, ta je riječna i starija. Svi nam zdravo i veselo bili, iz Bukare rujno vino pili. Rodila vam pšenica bjelica i u polju vinova lozica. Nek vam bačve budu pune vina, dao Bog oženili sina. I dice je vam puna kuća bila, prve je kćeri posljednji sinovi. Da ne bi se ne zatiču zave, da u kući ne zameću kavge. Ja me sliđan, moja Lola gora, na Širokom zatekla naš zora. Živjeli! Oh!